Tako da za baktu koji prakticira proces bakti, ovaj svijet nije privlačan. I zašto onda to ne bi mogao iskoristiti i ponuditi Krišni? I nudeći Krišni nešto što njemu nije zanimljivo za njegovo vlastito uživanje, sve postaje zanimljivo jer jednom je sve relevantno i povezano sa Krišnom. Sve povezano s Bogom i cijeli život se svodi na to da osoba iskoristi sve pogodnosti za služenje Krišne. Chaitanya Mahaprabhu je imao nekoliko učenika koji su bili materijalno situirani, poput Mukunde. Znate tko je bio Mukunda? Doktor. Mukunda je bio liječnik na kraljevom dvoru i liječnik sam po sebi, liječnik je vrlo ugledan položaj, ugledno zanimanje, gdje osoba se smatra automatski da je dijelom neke vrste aristokracije. A pogotovo ukoliko radi takvo zanimanje na kraljevom dvoru. I bio je osobni ljekar, savjetnik, zdravstveni savjetnik kralja. Jednom prilikom na krovu je razgovarao sa kraljem u vezi zdravlja, dao mu i savjete. Kako da dovede u red tri doša u tijelu. I razgovarajući tako, taj razgovor je se događao tijekom dana, kad je bilo jako sunce, došao je sluga, kralja sluga, koji je imao namjeru zaštititi kralja od jakog sunca. I donio je veliko, to izgleda kao paunova lepeza, koju mi koristimo isto tako na obožavanju oltara. I koja jako ugodno može stvoriti hlad, istovremeno možete iskoristiti za hlađenje. I kraljev sluga je došao na taj način ponuditi službu kralju. Međutim, što se dogodilo? Mukunda, čim je vidio paunovo pero, sjetio se Krišne. I u tom trenutku je pao u nesvijest. Jednostavno se srušio. Zanimljivo je da osobe koje pokušavaju imitirati, odnosno pokušavaju na umjetan način inicirati te osjećaje ljubavi prema Bogu, nikad neće učiniti ono što se dogodilo Mukundi. Mukunda je pao u nesvijest sa dosta velike visine, sa balkona, sa koje je pao, svi su mislili, mora da je mrtav. Kralj je pomislio, izgubio sam doktora, sigurno je mrtav. Jer je stvarno bila velika visina. Što znači da kad je osoba u zanosu, ne razmišlja gdje je šta, jednostavno znači nije svjesna, pada, ruši se. Dok sahađija ili osoba koja na umjetan način pokušava imitirati te zanosne osjećaje, ona se može srušiti u nekom kirtanu na podu, ali sigurno nećete vidjeti da sahađije padaju, da se ruše sa krova. Jer to je bolno. Međutim, Mukunda, budući da je bio u takvom stanju zanosa, nije ništa ni osjetio. Pao je sa velike visine i dalje on ležao u nesvijesti, ali njemu se dogodilo zapravo ništa. I kad je došao kralj, gledao je, je li živ, nije li živ. I kad su shvatili da je ipak živ, stavili su nešto tako da mogu primijetiti da li Mukunda i dalje diše. Kad su vidjeli da je živ, onda su ga nekako osvijestili i kralj je pitao što se dogodilo. I zamislite Mukundu. Mukunda nije rekao što se dogodilo, ja sam tako veliki bakta, čim sam vidio paunovo pero, sjetio se Krišne i bum. E, Mukunda je rekao, imam jednu bolest, mi bi mogli nazvati epilepsijom, i nekad se jednostavno dogodi da me uhvati napad i ja se srušim. I to ne mogu iskontrolirati. I kralj, a i svi njegovi sluge su znali. Mukunda, smišlja to. Sigurno je pao zato što se sjetio Krišne.
Jer kako je moguće, čim se pojavilo to palno pero, on je odmah pao. I oni su svi znali šta je u stvari pravi uzrok. Međutim, Mukunda je djelovao izvana kao sasvim obična osoba. I zanimljivo je da Čitaj Mahaprabhu je želio od svojih učenika da izgledaju izvana kao obične osobe, a da iznutra budu neobične, ili da iznutra budu duboki vajšnave. I Raghunadas Goswami koji imao sve pogodnosti da uživa u materijalnom svijetu, želio u nekoliko navrata sve napustiti i pridružiti se Čaitanji Mahaprabhu. I kad je došao jedan dan u Shantipur, proveo 7 dana sa gospodinom Čaitanjem, praćen sa 11 sluga, razmišljao samo kako da pobjegnem. Kako da pobjegnem i ostanem u društvu Čaitanji Mahaprabhu. I Čaitanji Mahaprabhu, budući da je Sarva Gya Gauranga Prabhu, koji zna sve, došao Raghunadas Goswami i rekao: Antaraništakare, prakticiraj svjesnost Krišne iznutra. Izvana djeluj kao obična osoba. Na engleskom to zvuči puno ljepše. Inside ordinary, no, outside ordinary, inside extraordinary. I dao je tu instrukciju Raghunadas Goswami koja je bila za njega neobično, jer je stvarno želio napustiti svo materijalno obilje koje mu je bilo na raspolaganju i pridružiti se Čaitanji Mahaprabhu. Međutim, Čaitanji Mahaprabhu mu govori: vrati se natrag svoje kući i živi kao obična osoba, ali iznutra budi bhakta. I to je stvarno teško, jer puno je lakše izvana izgledati ekscentrično, izgledati kao Vaishnava, kao babađi, danas je to dosta popularno, pogotovo kad među Indiju vidimo jako puno zapadnjaka koji ne nose više dotije koji idu do poda, nego dotije koji, to su kao ti Goswami dotije. Oni su nosili, zašto su nosili Goswami takve dotije? Ne zato što je to bio stil ili moda, nego zato što Sanatan Goswami kad se prvi put pojavi ispred Čaitanja Mahaprabhu sa novim dotijem, osjetio da Čaitanji Mahaprabhu nije zadovoljan. Jer je to bio novi doti koji je on dobio od jednog grihasta u Jagannath Puriju. Čaitanji Mahaprabhu je mislio: Sanatan Goswami želi biti odvojenik, a ima tu neki novi doti. I onda je Sanatan Goswami razmišljao šta da uradim. I onda je rasparao taj doti na pola, iskoristio je jedan dio da stavi tu preko vrata, a drugi je ostao dole. Tako su Goswami nosili takav dotina zato što je to bilo moda, nego zato što nisu imali, bili su skromni. Tak to tu namašeše mandalapati. Oni su sve odbacili kako bi služili Krišnu. I to je ono što sam htio reći, da izvana možemo izgledati vrlo extraordinary, možemo izgledati drugačije, možemo izgledati kao Goswami, kao babađi, kao neki uzvišeni vajša, možemo izgledati kao svetac. Međutim, ono što je važno za Čaitanju Mahaprabhu je ono što je unutra. I to je puno teže. Puno je teže izgledati kao sasvim običan bhakta koji ne iskače, ali iznutra je zapravo jako svjestan Krišna.